Osječka tekstilna tvrtka Slavonija MK trenutno zapošljava 250 radnika, prije nekoliko dana dobila je novi menadžment koji se hvata za slamku spasa. U ovom trenutku to je država koja u Slavoniji ima 80% vlasništva. Tijekom današnjeg sastanka s radnicima čule su se optimistične izjave članova uprave koje imaju za cilj opstanak tvrtke pod svaku cijenu. Premda posluje s gubicima, ne spominje se stečaj, već se može čuti kako ova tvrtka ima tržišnu šansu. Dakle, nova uprava ima zadatak tvrtku restrukturirati i pokazati da može uspješno poslovati i u državnom vlasništvu. U Osječko-baranjskoj obrtničkoj komori održan je okrugli stol programi EU u Republici Hrvatskoj. Na sastanke su nazočili uz domaćine i predstavnici Regionalne razvojne agencije Slavonije i Baranje, Upravnog odjela za gospodarstvo i regionalni razvoj te poduzetničkog inkubatora. U spomenutu temu osvrnuli su se i na mogućnost međusobne suradnje u procesu pripreme obrtnika za ulazak na tržište Europske unije, mogućnosti iskorištavanja dobivenih sredstava te na praktična iskustva u privlačenju i korištenju istih. Zaposliti se na bar 3 mjeseca ili čak 6 u općini Viljevo se ne bira i svaka poslovna ponuda odmah se prihvaća. Potvrđuje to i rekordan broj osoba koji su početkom srpnja zaposleni putem javnih radova. Zaposleno ih je naime 70, a načelnik do kraja godine namjerava povećati kvotu za još 30 mještana općine Viljevo. Zaposleni rade na uređenju okoliša oko groblja i uređenju ambulante i unatoč vrućini s radošću odlaze na radove uglavnom na otvorenom. Njima dakle staži prihoda, općini uređenost. U javnim radovima, kaže načelnik Viljeva Ivan Fekete, svaka strana može pronaći svoj interes. Udruga za kreativni razvoj Slap organizirala je konferenciju pod nazivom Kako planirati ruralni razvoj, kako bi okupili ključne dionike lokalnog ruralnog razvoja s područja istočne Hrvatske, posebice članice lokalnih akcijskih grupa te im dati smjernice za provedbu programa IPART. Cilj je pomoći u što kvalitetnoj izradi lokalnih razvojnih strategija, usmjeriti djelovanje lagova, omogućiti razmjenu iskustava i dobre prakse, sagledavanje razvojnih perspektiva te generiranje novih poslovnih i razvojnih projekata. Usprkos visokoj temperaturi, odaziv predstavnika javnog, poslovnog i civilnog sektora s područja Baranje, te gostiju iz istočne Slavonije i zapadnog Srijema, bio je iznad svih očekivanja. Nogometaši Osijeka pobjedom su otvorili svoj novi službeni put u Europu. U prvom susretu prvog pretkola Europske nogometne lige Osječani su gostovali u Andori i pobijedili domaći sastav Santa Coloma minimalnim rezultatom 1-0. Jedini pogodak postigao je napadač bjeloplavih Ivan Miličević u 77. minuti. Uzvratni susret prvog pretkola na rasporedu je 12. srpnja u Osječkom gradskom vrtu. Ukoliko Osječani prođu u drugo pretkolo, u klub će se sliti 90.000 eura UEFA-ine nagrade. U drugom pretkolu Europske lige Osječani bi se sastajali s ukupno boljim iz sraza irskog Clifton Villa i švedskog Kalmara. U prvom susretu u Irskoj domaćini su slavili s minimalnih 1-0. Period sunčanog i vrućeg vremena nastavlja se i u subotu. Početak vikenda u cijeloj će zemlji proteći uz obilje sunca, a s njime i vrlo visokim temperaturama. U unutrašnjosti će puhati slab do umjeren jugozapadni i zapadni vjetar. Jutarnje temperature na kopnu će se kretati od 18 do 22, a najviše dnevne biće između 25 u Gorju i 35 stupnjeva Celzijevih u Slavoniji.